prilike i vremena da se ispraviti, da se to sve poboljša. Kakvi su utisci ovdje sa terena? Jeste moja prva utakmica. Došli smo bez 3-4 igrača pobjeđena, imali smo sa 5-6 igrača, smo bukvalno udjeli ovaj. Tako da trebalo da bude bolje i bolje sve u utakmicu utakmicu. Ovaj, da se oni vrate, treba će desetak dana, vjerovatno, tako da se rano će biti sve bolje i bolje. A kako ste se spremali za ovu utakmicu? Da li ste sigurno bili neke drugačije u odnosu na prethodnu sezonu? Pa nisu, kao što rekao, ovaj, bilo je teško na trenizima, ovaj, kao, nismo se mogli sakriti, jednostavno igramo sa 6 igrača. Ovaj. Tako da vjerujem u ovu ekipu kao i trener i nadam se da će biti bolje.